Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. Ako išta, korona je barem malo olakšala podstanarima potražnju za stanovima. Veća je ponuda stanova, ali su i cijene nešto niže. Pa je, dosta, da, ove godine ima puno više stanova koji su bolje sređeni. Malo je i cijena jeftinija, tako da ove godine je situacija po tom pitanju puno bolja nego prošle. Prošle godine su dosta ljudi počeli odustajati od apartmana i već se prošle godine moglo naći bolje sređenih stanova koji su bili iznajmljivani do tada, pa za malo veću cijenu se već i prošle godine moglo naći lijep stančić. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs rekao je kako je prioritet povratak učenika i studenata u učionice i predavaonice na početku nove školske i akademske godine. Sve će to ovisiti o epidemiološkim mjerama i situaciji koja tada bude, a koju sada još nitko ne može predvidjeti. U svakom slučaju, intencija svih sudionika u obrazovanju je da djeca ipak idu u školu, ukoliko to bude moguće. Dakle, ako epidemiološka situacija bude takva da učenici mogu boraviti, da nisu ugroženi oni i učitelji, da se to pokuša na neki način organizirati kroz rad u dvije smjene, među smjene, da bi se smanjio pritisak učenika u jednoj smjeni zajednički i da se zbilja vidi na ovaj način kroz ova tri modela koji bi najbolji bio, a to su vam model, dakle, online nastava, model mješoviti i model realna nastava u učionicama, mada svi mi znamo i roditelji i učenici i učitelji da je najbolji model učenici u školama. Mislim, bolje da idemo uživo tamo zato što prva godina je još najteža i samo predavanje bi bilo se teško snaći na internetu i online, a i uvijek treba se iskusiti taj zagrebački studentski život, mislim, pa bilo bi bolje da bude uživo, da se organizira. Dubrovačka aktivistica i političarka Lana Šegetin smatra kako lockdown nije bio učinkovit u sprječavanju širenja zaraze koronavirusom. Cijeli razgovor pogledajte u emisiji na dnevnoj bazi koja je na programu Libertas televizije u 16.30 te ponovno reprizno u 21 sat. Po meni se nije smjelo dogoditi da se glavna i osnovna ustavna prava ljudima zabranjuju, a to je pravo na rad, pravo na kretanje. Nakon trenera Frane Despotovića, Skver su napustila i tri igrača koja će svoju karijeru nastaviti upravo s Despotovićem u talijanskoj Mantovi. Sa dosadašnjim trenerom Despotovićem otišli su i Mirko Hrkač, Blago Gašpar i Marko Kuraja, kojima ovim putem želimo svu sreću u daljem nastavku njihovih karijera. Dolaze izdašne ponude iz jedne od najboljih liga na svijetu i mi to ne možemo financijski, naravno, u ovoj situaciji pratiti. Ne bi mogli ni da je normalna situacija, kamoli sada. Tako da svima želimo sretan put i hvala im na svemu što su dali Skveru. Ono što je najvažnije sada je napraviti roster za narednu sezonu kako bi u nekim izmijenjenim prioritetima najprije osigurali opstanak u Lizi, jer kako ćemo i mi biti u igračkim problema, tako će biti i svi ostali i od toga ne treba bježati, to treba otvoreno reći. Temperature sve više rastu, a time i opasnost od toplinskog vala koja je u našem kraju na jugu jako velika. Evo vremenske prognoze. U nastavku dana većinom sunčano, te i dalje vruće, ponegdje i vrlo vruće. Puhaće umjeren zapadnjak i jugozapadnjak, prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura između 32 i 37, a temperatura mora 25 Celzijevih stupnjeva. Lapad i Gorica 29, Gruž, Župa Dubrovačka i Cavta 30, Mokošica 32, te Gruda 36 Celzijevih stupnjeva. Korčula 30, Vela Luka i Lastovo 32, Mljet 26, Ploče 31, te Vidi Metković 34 Celzijeva stupnja. Sutra pretežno sunčano, danju vruće i vrlo vruće. Ujutro će puhati burin, popodne umjeren jugozapadni i sjeverozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura između 22 i 26, a najviša dnevna uglavnom od 31 do 36 Celzijevih stupnjeva. I tijekom vikenda prevladavat će sunčano, te i dalje vruće. Temperatura bez znatnije promjene.
Bilo je to sve u Blic vijestima Libertas televizije, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje s nama. U vijestima u 17.30 o svim ovim temama donosimo nešto više. Pratite nas usto i na društvenim mrežama, te čitajte Glas grada i Liberoportal. Ugodan vam nastavak dana.